Monika, balerina sam, imam 28 godina i bila sam na tretman na Atlas Profilax prije 15 dana. Imam skoliozu, trnci u rukama, nogama, grčevi često u snu. Imala si? Imala sam. Ukočeni vrat, jako često, 3-4 puta godišnje. I skraćenu tetivu na desnoj nozi. I poslije tretman odmah sam osjećala bolje gibanje vrata, desno, lijevo, u bilo kojem smjeru. I nemam u snu grčevi, za sada nemam trnci, niti u ruke, niti na nogama. I tijekom svojih posla normalno sam primijetila da desna tetiva mi je dosta izdužena i da se mogu brže